Ova zgrada je zgrada Likovne akademije u Sarajevu, a inače je bila prije 150 godina evangelistička crkva. Zajedno sa evangelističkom crkvom i naše evanđeoske crkve čine dio protestantske porodice, odnosno to su crkve reformirane baštine. U Bosni i Hercegovini imamo 25 crkava reformirane baštine, od kojih polovina pripada evanđeoskoj crkvi. Sama riječ evangelio znači radosna vijest, tako da evangelistički ili evanđeoski znači neko ko pronosi radosnu vijest dalje. Imamo crkvu u Mostaru koja se nalazi u zgradi našeg poznatog pjesnika Alekse Šantića i također u Sarajevu imamo ulicu koja se zove Mis Irbina ulica. Irbi je došla iz Engleske 1866. godine kako bi započela školu za žene i tako donijela obrazovanje u Sarajevo. I ona je također bila protestantske vjeroispovijesti. Kako divno je ime to ime Isus. Nisi htio nebo bez nas, pa da nas pustio si ga. Moj grijeh je velik, ti si veći, neće nas sastaviti. Kako divno je ime to, kako divno je ime to ime Hrista kralja moj. Kako divno je ime to, neusporedivo. Ja sam Edina Hajder, prva pastorica evanđeoske crkve u Bosni i Hercegovini. Došli ste na prelijepo mjesto kod vodopada u Jajcu i vodopad je za mene vrlo značajan jer sam 1996. odmah poslije rata posjetila prvi put svoj rodni kraj i imala sam veliku želju da započnemo Božje kraljevstvo i njegovu crkvu u ovome gradu. Međutim, sestra je htjela da idemo u Osijek tada i da idemo studirati teologiju, ali ja sam vidjela vodopad i veliku dugu iznad vodopada. U Bibliji je Bog obećao Noji da nikad više neće pustiti potop na zemlju i meni je ta duga bilo obećanje da ostanem u Jajcu i gradim njegovo kraljevstvo. Vodu vino pretvori i slijepome oči otvori, niko nije kao ti, kao ti, niko nije kao naš Bog. I stane ti sjajiš ko svjetlo, iz pepela ti ćeš nas dići, niko nije kao ti, kao ti. Naš Bog je moćan i naš Bog je moćan, naš Bog je jači, niko njega nije veći. Iscelitelj naš je veliku moći, naš Bog, naš Bog. Dug je bio put i da se naša evanđeoska crkva prepozna u gradu i u državi u kojoj živimo. Mi smo krenuli u tim poslijeratnim godinama sa humanitarnom pomoći i od tih 90-ih godina pa do danas prošlo je nekih 30 godina. Mislim da se je dosta promijenilo s tim da smo samo neka sekta čudaka do toga da smo stvarno prepoznati u gradu kao ljudi koji ljube Boga i na neki način su, da tako kažem, na dobrom glasu. Ljudi se šokiraju iz drugih konfesija kada dođem na neke skupove i predstavim se da jesam pastorica evanđeoske crkve, ali s vremenom to se gubi i mislim da je sve više i više prepoznatljivo, makar u našem gradu, a nadam se i širom Bosne i Hercegovine. Bože, hvala ti za ovu sedmicu koja je bila iza nas, hvala ti za mjesto na kojima smo bili, Bože, hvala ti za super knjigu i za čudesa koja si napravio Gornji Vakuf i Uskopi, Bože. Stvarno smo ti zahvalni za
ono što smo vidjeli za ono što ćemo vidjeti, Bože. Mislim da je ona unijela dosta ozbiljnosti u tu ustanovu i da pomaže ljudima. Ljudi se svakodnevno okupljaju i ja ih vidim, svaki dan sam tu, tako da susrete i vidim da rade vrlo dobar posao za mene, omogućavaju mnogoj djeci da uče razne sportove, da sviraju, da ovo, da ono, mislim da besplatno, ja mislim da to rijetkost je naći, da neko ulaže toliko u omladinu, a besplatno da drugačije ne kažem. Onda vidim da jako puno ljudi dolazi zbog pomoći, zbog svega, da oni izlaze u susret, da su prijatni, da uvijek nešto dijele. Mislim, zanimljivo je. Oni su sigurno napravili jedan veliki plus za dobar dio ljudi u Jajcu. Trenerica Dina je baš dobra i volim hokej zato što, mislim, baš mi je drag i volim šutat sa palcom. To je baš meni lijepo, meni je ova palca ko moja cura. Hokej volim zato što ga treniram od svoje 3. godine. Hokej je dio mog života, doslovno. Trenerica je iskreno najbolja trenerica, nikad nisu mogli imati bolju. Meni je ovaj sport dobar, zašto mi je drag i zanimljiv i zbog društva i sve djece koji su ovdje. A Dina Hajder mi je najbolja trenerica zato što uči nas svaki dan novim vještinama, napredujemo. Prije 20 godina smo upoznali ovaj divni sport kroz našeg prijatelja iz Švicarske, inače je to popularno u skandinavskim zemljama, i rekli smo zašto ne bi započeli nešto i u Jajcu i u Bosni i Hercegovini. I od tada, eto, skoro 20 godina mi djelujemo, a registrirani smo zadnjih 10 godina kao klub, Florbol klub Lavovi, i ja mislim da je bilo do sad najmanje 10 generacija koju smo izveli iz škola srednjih i osnovnih. I stvarno sam ponosna da mogu reći da su se neki i oženili kroz klub i bili kumovi jedni drugima i stekli jedna duboka prijateljstva za cijeli život. I zašto to radim? Zato što volim raditi sa klincima. I mislim da je to divna jedna prilika za djecu da se upoznaju, da upoznaju našu zemlju, da idu na takmičenja i da steknu prijateljstva i sve što im je potrebno za daljnji razvoj. A sport je stvarno divna prilika za sve te stvari nabrojane. Ja volim fudbal ili nogomet, navijam za Bayern München. Navijam za Bayern München od kako sam bila u izbjeglištvu u Njemačkoj i to je moj klub od mojih 20 i neke godine. Ja sam trčala polumaraton, inače volim trčanje već dugo. I ja sam otišla sama, pričala sam sa svojim bratom i prijateljem Albinom, nije niko išao iz Jajca, ja kašljem, on kašljem, ma nećemo nići trčat. A kažem ja, ajmo Jablanicu upoznat, tu nam je novo mjesto. Ma hajmo, i mi tako bolesni malo nikakvi odemo i krenemo mi u tu trku. Ja sam se zadesila u izbjeglištvu tokom rata u Hrvatskoj i moj prvi kontakt sa kršćanstvom jeste grupa ljudi koji su došli da rade u tom izbjegličkom centru i oni su se tako okupili oko jednog stola i u tišini spustili svoje glave i mene je zanimalo šta je to. Tako da sam im prišla i rekli su da se moli Bogu kao da je njihov prijatelj, kao da je tu i blizu. I onda sam ja krenula da to istražujem i dobila sam Novi Zavjet, krenula da čitam, ali to su bile ta ratna vremena i izbjeglištvo i u nekom periodu smo trebali da napustimo to mjesto i ja umjesto da odem za Pakistan koji se nudio tada izbjeglicama, dobijem poziv iz Njemačke. Pozvala me kolegica koju sam upoznala u toj grupi da dođem do njih dok se sve to ne smiri i 1993. završim u Njemačkoj nekim čudom jer nisam imala ni pasoš pa su mi Holanđani koje nikad u životu nisam vidjela pomogli da napravim pasoš u Zagrebu. U Njemačkoj sam krenula da idem u crkvu, protestantsku menonitsku crkvu i ono što me je privuklo jeste ta ljubav koju su oni imali prema Bogu i prema meni. Ja sam krenula jednostavno da hodam s njima i kroz godinu dana saznala sam da su moji živi i onda sam htjela da se vratim kući.
Da skratim priču malo, taj put je trajao par mjeseci da ja dođem kući, ipak je to bila još uvijek ratna godina, 94. I konačno sam ih našla u Kaknju, bili su u izbjeglištvu i moje kolebanje kreće od tada kad sam vidjela opet šta je taj rat uradio i njima i ljudima oko nas i krenula sam da se pitam, ali nikad nisam sumnjala u to je li Isus Gospod ili nije. Ali krenula sam da se pitam da li je on stvarno za mene ili nije. To je potrajalo 1 godinu dana dok nisam se zadesila opet u Njemačkoj i ja i sestra smo posjetili porodicu koja nas je bila primila i prolazili smo tom crkvom u koju sam išla i bila je pjesma Ustani i slavi Boga svog i to je bila moja prekretnica da se vratim. I 96. godine odlučila sam da se krstim. Mi se krstimo kada svjesno odlučimo da slijedimo Isusa Krista. Studirala sam u biblijskoj školi u Mostaru od 96. do 2000. 4 godine i kasnije nakon 14 godina smo završili na Evanđelskom teološkom fakultetu u Osijeku teologiju. 2020. godine, 8. marta simbolično, na Dan žena, smo imali ovdje službu i postala sam službeno prva pastorica Evanđelske crkve u Bosni i Hercegovini. Amen. Amen. Svi koji ste primili Gospodina Isusa Krista u svoj život, možete pristupiti večer. Prije toga sam ja radila isto što i radim danas. Dakle, od 96. od kako sam u Jajcu, služim ovdje u ovoj crkvi i od 2006. godine kada je pastor tadašnje crkve odselio za Njemačku, ja sam ostala tu da nastavim rad i posao i sve što smo radili, tako da nam je trebalo nekih 14 godina da nadođemo da mogu i žene biti pastorice u Evanđelskoj crkvi. Nekad se pitam da je neko drugi umjesto mene, da je muškarac umjesto mene, da li bi mu se možda bolje otvorila vrata, ali šta je tu je, idemo slušati Božji glas i raditi na što nas je on pozvao. Nisam htjela da budem rukopoložena ili ozvaničena samo zato što sam ja jedina i ja to radim 20 godina, nego da može bilo koja žena zato što je Isus pozvao. Ti si taj na kojoj idem, u vjeri ja ću hodati. Ime tvoje zazvaću i gledam gore iznad svih valova, u tebi mirna ostaću. Jedna od najvećih bogatstava naše crkve, ja bih rekla, jeste da okupljamo sve nacionalnosti i etničke pripadnosti i to je nešto što je i mene privuklo Isusu Kristu, da budem iskrena, zato što u našim crkvama možete čuti imena poput Enver, Stana, Edina, Sanela, Predrag, Vanja i da ne nabrajam dalje. Dakle, svi smo prihvaćeni, svi smo dobrodošli i Isus je došao i umro. Isus je došao i umro za sve narode i nacije. Ja sam Zdenka Hajder, dolazim iz Sarajeva i već 15
14 godina živim u Jajcu sa svojim suprugom, sa Bahudinom Budom Hajderom. Od 97. kad sam ja upoznao Boga na jednom kampu Rio, na jednom kampu u Baškom polju, šta za mene znači Evanđeoska crkva, mislim u to vrijeme nisam uopšte znao za pojam Evanđeoske crkve, nego jedna stvar koja mi je jednostavno otvorila oči da vidim 3 nacije poslije čitavog ovog haosa, gledajući od 11. godine pa nadalje, kao dijete što sam proživljavao, da vidim 3 nacije da slave jednog Boga. To je jedina stvar koja danas, poslije toliko godina, kad razmišljam, to je nešto što mi je donijelo nadu za bolje sutra, da mogu oprostiti drugim narodima. Pa ja sam se, kako mi to kažemo, obratila, to je krenula ići u crkvu i upoznala Boga kad sam imala negdje oko 13 godina. Ja dolazim iz miješanog braka, moj otac je pravoslavac, bio Srbin, a mama je muslimanka. Ali su bili uglavnom komunistički nastrojeni i nije se puno polagalo pažnje na vjeru. Kako je bio rat u to vrijeme, svi moji prijatelji, mislim 99,9% su bili muslimani. Ja se sjećam jedne djevojčice koja je bila iz katoličke pozadine, su imali svoje proslave, Bajrame, Ramazane i oni bi se tu okupljali i tako. Ja sam skontala kako mi to nemamo i kako je to lijepo, kao da ja isto bi voljela da imam neku vjeru i nekog Boga. Kako je sve to bilo za mene kao malom djetetu konfuzno, ja se sjećam da sam se molila u to vrijeme, sa mojih nekih 13-14 godina, koliko moja kćerka sada ima, da ako Bog postoji, ja sam rekla, ako postojiš negdje u univerzumu, koji god da si, kako god da se zoveš, gdje god da se nalaziš, ti meni moraš doći reći ja sam taj. I nedugo nakon toga moj brat je mene pozvao u crkvu gdje ja nisam ni znala nikakva crkva, ni šta on je meni došao i rekao jednom, jel ti, kaže, sa mnom otišla u crkvu u nedelju? Ruko ja, hajde. I mi smo došli, to je bilo na Malti u kulturno-umjetničkom društvu, tamo vrlo neugledna mala zgradica, jedna mala prostorica sa ohrendalnim stolicama i sve u to vrijeme, to je bilo 96. I ja kako sam tu došla, ljudi su me fino dočekali, pozdravili, mi smo ušli, sjeli. Kad je krenuo prvi akord, kad je jedan Neno, sjećam se, tada je vodio slavljenje, udario, ja sam osjetila u sebi da je Bog došao i rekao, evo me, tu sam. Evanđeoska crkva mene u potpunosti ispunjava. Dolazim skoro svaku nedjelju kada sam u Jajcu, zato što ovdje nalazim stvarno mir. I ljudi koji su ovdje, to je to što mi treba trenutno sada. Dobro jutro svima, dobrodošli na našu nedjeljnu službu. Mi smo crkva koja je uključena u život našeg grada, kroz darove koje nam je Bog dao. Radio Jajce kao kolektiv već 10 godina ima besprijekornu saradnju sa Evanđeoskom crkvom. Kada je u pitanju sama Evanđeoska crkva, pored emisija koje realizuju na radiju, mogu reći sve u superlativu, zaista su ekipa koja bez lažne skromnosti možda su u ovom trenutku iz mog ugla gledanja kolektiv broj 1 u Jajcu. Mališani Jajce su najviše prepoznali te njihove novogodišnje aktivnosti, ali nije im strano ni da posjećuju i da pohađaju besplatne kurseve instrumenata, tu su i kursevi engleskog jezika.
bavimo se humanitarnim radom, on je veliki dio naših crkava i danas, kao i na samim početcima, mi smo dosta radili humanitarno i možda se neki od vas sjećaju i onih novogodišnjo-božićnih paketića koje smo godinama dijelili širom Bosne i Hercegovine, po školama, institucijama. I ono što stvarno smo radili zadnjih godina jeste da smo organizirali humanitarne utrke za djecu sa poteškoćama, za žene koje su oboljele od raka i jako sam sretna da smo im uspjeli skupiti 6.000 maraka za njihove potrebe. Tako da i kroz to smo prepoznati u našem gradu i mislim da je humanitarni dio jedan veliki dio koji obilježava svaku našu crkvu. Mi smo članovi Evanđeosko-pentakosne alijance i idemo na susrete. Imamo i naše kampove u Bosni i Hercegovini, na Boročkom jezeru, Konjicu. Započeli smo tamo 2000. godine i svake godine djeca, mladi, tinejdžeri dođu na kamp i uživaju 7 dana. Čula sam jedan naziv prije nekoliko godina da smo mi crkva koja živi izvan svojih zidina. I meni se taj naziv najviše sviđa. Dakle, nismo zatvoreni u neki prostor u 4 zida, mi imamo svoje bogoslužje nedjeljom u 10, imamo biblijska proučavanja i molitve, ali naše djelovanje jeste u gradu i izvan zidina.